Rekao sam da u petak vjerojatno neću ni biti u Zagrebu, stoga neću ni glasovati, pa onda uče irelevantno što bi bilo kad bi bilo. Ali ponovit ću, ja sam u oporbi. Iako moram naglasiti ovaj drugi jedan dio koji je iznimno bitan, moji politički protivnici i razlog zašto sam došao u politiku je bio skidanje s vlasti Zorana Milanovića i njegovog SDP-a. Uspjeli smo u tome. Sad mi je glavni politički cilj da ova ekipa Možemo i SDP nikad ne dođu na vlast. A ponovit ću, nisam dio vladajuće većine. Okay.